sjeti se. Bog te htio, želio, čezo da ti postojiš. Takav je Bog. Bog je tvoj tata, nježan, topao, koji uživa da mu se obratiš, da mu kažeš kako ti je mučno i jadno, kako si bolestan i depresivan. Sve mu reci. Reci mu kako si pun grijeha i zla i kako bjesniš, kako ništa ne znaš. Sve mu reci, jer on te ljubi. Uzmi Boga koji za tebe išao umrijeti, tebe odkupiti, za tebe platiti sve dugove, sve moguće tvoje kredite isplatiti, tebe opravdati, jer želi da budeš s njime zauvijek. Možeš li danas prihvatiti tu pravu sliku koju nam je donio Isus iz Nazareta?